čak, jer svaki dan u vrijeme doručka sadržaj mi se promučka. Mislim u meni ovo, jel? Imam noć preburnu, jer u Melbourneu satima već na jednom terenu se igra meč, gdje Hrvat vodi glavnu riječ. O kom se radi sad ću reć, u Bezetova svaki put, al to je njegov stilić. Marin Čilić, nakon svake pobjede, kad se na teren baci, dođu paparaci. Nije čudo da mali je tu pri vrhu Australije. Ma fakat, vrhunski je igrač ovaj međugorski Bili.